Emisija Biciklizam HR u suradnji s Kindle Sportom nagrađuje gledatelje i Facebook fanove. Naš nagradni natječaj vrlo je jednostavan. Postanite fan na Facebook stranici Biciklizam HR i na naš zid postavite vaše fotografije. Dvije su kategorije u kojima se možete kandidirati. Prva se odnosi na sportsku fotografiju, druga kategorija odnosi se na biciklističke staze, odnosno na vožnju u urbanom okružju. Pobjednik sportske kategorije dobit će kompletan dres hrvatske biciklističke reprezentacije proizvođača Bicycle Line. U urbanoj kategoriji pobjednik će dobiti praktičnu i vrijednu abu kacigu U ovoj emisiji dijelimo nagradu u kategoriji sportske fotografije. U mnoštvu zanimljivih fotografija najbolja je bila prema sudu stručnog žirija, ona koju nam je poslao Hrvoje Mudrovčić. Na njoj se dva doajena našeg brdskog biciklizma, Pavao i Velimir, punom brzinom spuštaju po strmini vinograda podno plješivice. Dojmili su nas njihovi izrazi lica, napor tijela i tehnike, kao i kompozicija same fotografije. U sljedećoj emisiji koja je na rasporedu u srijedu 6. lipnja, Izabrat ćemo najbolju fotografiju u urbano-rekreativnoj kategoriji. Pa slobodno postavite vaše fotke na naš Facebook zid.